Održali smo konferenciju u Düsseldorfu i još ćemo održati sastanke sa predstavnicima hrvatske vlade koji smatramo neizbježnom u procesu zaštite interesa hrvatskog radnika koji sve više radi na tvrdim tržištima Europske unije i sukobljenje u konfliktu prava drugih zemalja. Isto tako štitimo poslodavce da bi zaposlili što više ljudi i ostvarili u Republici Hrvatskoj veći standard i prijenos tehnologije. Nakon 50 godina rada u Njemačkoj napravili smo niz poduzeća sa novcima zarađenim u Njemačkoj i želimo i dalje investirati u Republiku Hrvatsku i na taj način privući i ostale da snaže Hrvatsku kao mjesto rada, gdje se radi, gdje nitko nije po kafićima i gdje ljudi idu u škole, a škola počne dobrim udžbenikom i tu se vežem na potpredsjednika vlade da naše škole i udžbenike moramo subvencionirati i dovesti na razinu moderne tehnologije i pratiti svijet.